Bosne i Hercegovine Tuzla održao je danas konferenciju za medije. Ovom prilikom izrazili su negodovanje u vezi sa imenovanjem predsjednika i članova Savjeta mjesnih zajednica u Tuzli. Općinsko vijeće Tuzla u ponedjeljak 8. jula raspravljat će o imenovanju predsjednika i članova Savjeta mjesnih zajednica. Članovi kluba vijećnika HDZ-a Bosne i Hercegovine Tuzla smatraju da je izbor članova savjeta protuzakonit. Ne slažemo se s tim predloženim načinom jer smatramo da je on apsolutno protivan statutu općine Tuzla koji jasno kaže da se izbor članova savjeta mora vršiti na osnovu rezultata i uvažavajući rezultate na razini mjesne zajednice. Predloženim načinom izbora to se ne čini. S druge strane, građani svih mjesnih zajednica općine Tuzla su se u javnoj raspravi izrazili i iskazali svoju želju da se izbor članova upravo vrši na osnovu rezultata na konkretnoj mjesnoj zajednici. Ovim predloženim rješenjem mi zanemarujemo izbornu volju građana na terenu. Ovom odlukom HDZ Bosne i Hercegovine praktično gubi 1/3 svog izbornog rezultata, što je također jako sporno, jer umjesto 33 člana savjeta koja trebamo dobiti, vladajuća većina nama nudi 23. Dakle, ne može nama nitko ništa nuditi. Mi smo ostvarili neki rezultat na izborima i mislim da se taj rezultat treba primijeniti. Članovi općinskog odbora HDZ-a BiH Tuzla razgovarali su i sa visokim predstavnikom u Bosni i Hercegovini Valentinom Inckom o ovoj problematici u nadi da će iznaći rješenje koje će, kako su istakli danas, biti u skladu sa statutom općine Tuzla.